U današnjoj emisiji, moji dragi gledatelji, preporučit ću vam najvažniji vitamin za sprečavanje nastanka raka debeloga crijeva i ukoliko imate rak debeloga crijeva, ovaj vitamin će vam savršeno pomoći ako ga uzimate u adekvatnim preporučenim dnevnim dozama i u najboljim izvorima. Na kraju emisije ću vam reći kako bi ja uzimao ovaj vitamin u sigurnim, optimalnim organskim izvorima, da onda kupujemo šansu da se ovakva bolest nikada ni ne dogodi. Nažalost, morate biti svjesni, moji dragi gledatelji, da je rak debeloga crijeva apsolutno jedna od najgorih bolesti modernog čovjeka. Loša prehrana, loš način života, konzumiranje velike količine lijekova kompletno uništava našu probavu, jer sve te silne kemikalije koje mi unosimo svaki dan rapidno su doveli do toga da je praktično rak debeloga crijeva drugi rak u svijetu, razvijenim zemljama svijeta. 100.000 osoba svake godine umire od raka debeloga crijeva. Ali što je najgore u svemu tome, moji dragi gledatelji, praktično 95% ovih najgorih bolesti modernog čovjeka se može promijeniti, zapravo ispriječiti ako živite zdravo, unosite prirodne lijekove. Zašto mi radimo potpunosti suprotno? Zašto su te bolesti u abnormalnom porastu? Svake godine obaramo rekorde po broju bolesnih osoba, nikada više u povijesti nismo bili bolesni nego danas, a tako smo i bolesni od raka debelog crijeva više nego ikada. I ako ćete me slušati, današnja emisija će vam pomoći. I prije nego što krenem sa emisijom, želim vam, drage volje, preporučiti, napokon vam reći, moja nova knjiga koja se naziva Čudesni prirodni lijekovi, drugi dio, izlazi u prodaju od 15.11. Više o knjizi ću vam nešto reći u kasnijem dijelu emisije. Što je rak debeloga crijeva? Karcinom debeloga crijeva je zloćudni maligni tumor debeloga crijeva, koji nastaje iz epitelnih stanica sluznice debeloga crijeva. Kolorektalni kolon, debelo crijevo i rektum, karcinom je najučestaliji maligni tumor debeloga crijeva. To je bolest koja rezultira nekontroliranim rastom abnormalnih stanica koji potiču iz kolona ili rektuma. Javlja se u preko 90% slučajeva. U većini slučajeva rak debeloga crijeva započinje kao benigna nakupnina stanica, odnosno adenomatozna polipoza. Progresivnim pogoršavanjem adenomatozne polipoze može doći do pojave karcinoma debelog crijeva. Neke od polipoza mogu prerasti u karcinom, stoga je važno među njima prepoznati one sa prekancerogenznim potencijalom. I to je nama danas jako bitno za reći. I mi kada razmišljamo o vitaminima, samo ovo jako dobro zapamtite. Jedno od najvažnijih vitamina za sprečavanje nastanka raka i za mnoge drugih situacija će biti vitamini B skupine. A ono što mi danas jako dobro znamo, specijalan ključan vitamin za sprečavanje i prevenciju nastanka raka debeloga crijeva će biti nešto što se naziva vitamin B3 ili niacin. Vitamin B3 je vitamin topiv u vodi koji postoji u dva oblika, kao nikotinska kiselina i nikotinamid. Vitamin B3 se može proizvesti u tijelu u malim količinama iz esencijalne aminokiseline triptofana. 60 mg triptofana proizvodi 1 mg niacina. Prehrambeni izvori vitamina B3 uključuju cjelovite žitarice, obogaćene žitarice za doručak, orašaste plodove, meso i perad, masnu ribu, jaja, mliječne proizvode, sušeno voće i ekstrakt kvasca. Jaja i sir neki su najbogatijih prehrambenih izvora triptofana. Vitamin B3 se spaja sa mineralom kromom i formira faktor tolerancije glukoze. To je bitno za djelovanje hormona inzulina u kontroli načina koji se glukoza preuzima u tjelesne stanice. Nedostatak vitamina B3 je povezan sa oštećenom tolerancijom glukoze, što može dovesti do samog dijabetesa. I vi kada uzimate vitamin B3, osim sprečavanja nastanka raka debeloga crijeva, što je bilo izvanredno, sprečavate dijabetes, čak sprečavate bolesti oka kao što su makularna degeneracija, katarakta. Ovaj vitamin je izvanredan za bolesti srca, krvnih žila, imunitet i puno toga. Ključ je da shvatite da vi ovaj vitamin, a specijalno zajedno vitamine B skupine, trebate uzimati uz kvalitetnu hranu. Međutim, toga smo svi svjesni, mi ovakvu hranu ne jedemo. Ovo je još puno veći problem za sve vas, dragi moji gledatelji koji imate preko 45-50 godina pa nadalje. Osim što imate već desetljeća uzimanja jako loše hrane, što znači da vi imate već tisuće i tisuće kemikalija u vašem tijelu koji kompletno uništavaju vaše zdravlje, specijalno govorimo danas o zdravlju crijeva, vodite računa što ste stariji i vi kad uzimate visoko kvalitetne namirnice ili dodatke prehrani,
bogate vitaminima, vi njih ne možete apsorbirati jednako sa 20, 30, 50 ili 70 godina. Što ste stariji, situacija sve gora, zato je nevjerojatno bitno čim dođete 45-50 godina pa nadalje, preventivno morate uzimati, ako ne hranu, visoko kvalitetne dodatke prehrani. I ukoliko želite, moji dragi gledatelji, spriječiti rak debeloga crijeva i puno drugih bolesti, obavezno trebate redovito uzimati vitamine B skupine, jer vitamini B skupine zajednički djeluju savršeno. Međutim, specijalno trebate unositi vitamin B3 i B12 u većim preporučenim dnevnim dozama, jer studije pokazuju i dokazi naravno na pacijentima da veće doze vitamina B3 i B12 od prosječne standardne doze mogle bi vam pomoći. Dakle, trebate uzimati vitamine B skupine, vitamin B3 i B12 u većim dnevnim dozama. Ono sve što vi želite u vašem tijelu, moji dragi gledatelji, je napraviti da vaše stanice raka počinju odumirati. Postoji nešto što se naziva apoptoza. Apoptoza je normalno stanično odumiranje svih stanica našega tijela. Dakle, mi imamo trilijone stanica u našem tijelu i koji imaju jedan dio kada oni nastanu, kada rastu i kada odumiru, i taj cijeli proces traje dok smo mi živi. Međutim, stanice raka su uspjele zaobići stanično odumiranje. Dakle, imate stanicu koja umjesto da odumire, ona ne odumire, nego kasnije raste i stvara veliki broj problema. Ono što vi želite napraviti je poticati apoptozu i stanično odumiranje tih stanica raka, i onda sprečavate nastanak raka i već kada imaju osobe u tijelu, i ne daj Bože ako ga već imate, ova situacija će sigurno poboljšati. Zato vam tu od velike uloge igra redovito prakticiranje nečega što se naziva isprekidani post. Isprekidani post, tom sam napisao u mojoj prvoj knjizi, je ključan način sprečavanja nastanka raka. To prevedeno znači da svaki dan ne jedete minimalno hrane 16, 18, 20 ili 20 i više sati, jedete 1 do 2 obroka dnevno. Specijalno što ste stariji od 45-50 godina pa nadalje, jer što vi više obroka dnevno jedete, više hranite te stanice raka. Ovo da prevedeno značite. Mi danas jako dobro znamo da 95% ili više hrane što mi kupujemo, jedemo, je krcato kemikalijama, hormonima, umjetnim bojilima, konzervansima, takve tisuće kemikalija postoje u našoj hrani. Jedna od najopasnijih situacija je enormno konzumiranje loše hrane, specijalno hrane bogate šećerom. Jer na ovoj lošoj hrani stanice raka enormno rastu. Da ovo prevedeno značite, ako jedete pecivo, ako jedete čokoladu, ako jedete sladoled, ako pijete alkohol, ako jedete picu, brzu hranu, sve što vidite kako dobro znate da je jako loša hrana, na toj hrani stanice raka enormno rastu, obožava ih. Šta se događa sa isprekidanim postom? Vi uzmete i oduzmete tu hranu tokom jednog dana stanicama raka. Prevedeno znači, ako jedete 3, 4, 5 puta dnevno, stanica raka to grickaju, papaju i samo rastu enormno. Vi kada smanjite broj obroka dnevno, jedete 1 do 2 puta dnevno, manje hranite stanice raka i dajete im veću šansu da počnu stanično odumirati. Dakle, izazivanje apoptoze, a tu ključnu igra je isprekidani post. Dakle, prakticirajte isprekidani post i apsolutno morate uzimati vitamine B skupine. Međutim, i ostali minerali i vitamini su vama enormno bitni. I sad dolazimo do problema kako uzimati te vitamine B skupine kada mi njih ne možemo uzimati uz hranu. Onda jedini odgovor u svemu tome da počnete uzimati visoko kvalitetne dodatke prehrane. Mi nažalost živimo u vremenima kada, ja bi to trebao najbolje znati, moji dragi gledatelji, nakon 20 godina izučavanja prirodnih lijekova, znam jako dobro da možda postoji 1% kompanija u svijetu koji proizvode visoko kvalitetne dodatke prehrane. I to nisu one kompanije koje vi kupujete u ljekarnama, drogerijama ili u dućanima. Dakle, to vi kada uzmete kao nekakve vitamine B skupine u nekakvoj drogeriji, vi sad jadne mislite kupio sam nešto i sad ja nakon toga svega ću biti enormno zdrav. Apsolutno to ne može biti istina jer su izuzetno loše kvalitete. Međutim, ja ću vam preporučiti, ako želite unositi sve minerale i vitamine u idealnim koncentracijama, u vrhunskim proizvodima, onda ćete kupiti nešto što se nazivaju Fitline proizvodi. Dakle, dolje ispod video zapisa imate nešto što se naziva Fitline link. Što je Fitline link? Link, kupit ćete nešto što se naziva optimalni set. A optimalni set su vam set dodataka prehrani, jedan se naziva Power Cocktail, dobit ćete ovako jedan kutiji i dobit ćete 2 u Restorate i Activise. Ova 3 dodatka prehrani su dodaci prehrani gdje imate sve minerale i vitamine u optimalnim dnevnim dozama, tako i enormnu količinu vitamina B skupine. Kada uzimate sami Power Cocktail, već unutra imate visoke doze vitamina B3, B12, svih onih vitamina, što je vam jako bitno za reći. Ovo su vitamini i minerali
u optimalnim, savršenim organskim dozama. Dakle, to je kao da uzimate visoko kvalitetnu hranu svaki dan, samo što ju ne uzimate. Ja ću vam toplo preporučiti. Radite isprekidani post, uzimajte ovakve dodatke prehrani svaki dan i kupujete si značajnu šansu da budete zdravi i da spriječite čak nastanak ovih najgorih bolesti modernog čovjeka na prirodan i siguran način. Dole ispod videozapisa kupite odmah optimalni set, imate čak 20% popusta kao gledatelji moga kanala. Drugi puta, kako bi vam rekao moji gledatelji, razmislite od koga dobivate informacije koji su prehrana, dakle nutricionizam i dodaci prehrane bitni za vas. Znate što se još dogodilo kod mene, moji gledatelji, svih ovih 5 godina? U 5 godina i skoro 5000 video zapisa na mom YouTube kanalu nikada nikoga u životu nisam reklamirao. Zašto? Zato što su svi kompanija, bilo ih je 10 kompanija u mojoj ordinaciji koji su tražili da njih reklamiram sa ovakvim proizvodima. A kako sam ja znao da su to loši dodaci prehrani, ja nikada u 5 godina nisam nikoga reklamirao. Ja sam zato sad enormno sretan i mogu reći napokon, uzmite nešto što će vam pomoći vašemu zdravlju. Drugi puta kad odete u dućanu trgovinu i kad budete kupovali pice, hamburgere, alkohol, cigarete, razmislite da to ne kupite, pa da investirate malo novaca u svoje zdravlje. Jer nema ništa gore nego biti bolestan, a pogotovo kad se hrpa tih stvari može prevenirati. Mi to ništa ne preveniramo, masovno jedemo smeće, konzumiramo alkohol, uzimamo cigarete i šta dobivamo? Svi vi koji želite biti zdravi, poslušajte me, svi ostali koji to ne želite, ne znam, meni je to jako žao. I moji dragi gledatelji, samo još jedna informacija za kraj. Rekao sam vam, 1.11. moja nova knjiga izlazi u pretprodaju, od 15.11. knjiga je službeno u prodaji. Na hrvatskom jeziku, na jednom drugom jeziku neće biti u prodaji i za sve vas odlučio sam vam pokloniti. Tko još nije kupio moje prve 2 knjige, imat ćete mogućnost kupiti 3 moje knjige o nutricionizmu i prirodnim lijekovima za popust od 30%. Pa da onda čitate u knjigama. Dakle, u ovim mojim knjigama imate više nekoliko stotina informacija o nutricionizmu, prirodnim lijekovima, sprječavanju ovih najgorih bolesti na modernog čovjeka na najbolji prirodan siguran način. U ovoj novoj knjizi imate stotine recepata, napitaka, informacija o biljkama, kako se prirodno za Boga miloga i sigurno liječe bolesti. To je mojih 20 godina iskustva za sve vas, da vam pomognemo na najbolji mogući način. Dakle, koji hoćete, od 1.11. možete kupiti set od moje 3 knjige, poklanjam sam za vas da budete zdravi, da naučite što je zdrav način života, dole ispod video zapisa, mariolab.hr, kupujete moje knjige. Moji dragi gledatelji, hvala lijepo što me pratite me i dalje, Bog vas blagoslovio, Bog blagoslovio i vašu obitelji. Prije nego što odete, htio bih vam napomenuti još i nekakve jako bitne informacije o savršenim prirodnim lijekovima za sprječavanje nastanka raka debelog crijeva, to možete saznati u ovom video zapisu pored mene. Lijepi pozdrav, moji dragi gledatelji, vidimo se drugi put.